Prije nekoliko godina radila sam kao medicinska sestra na gerijatrijskom odjelu bolnice u svom rodnom gradu. Tamo je bila još jedna starica, bljedoplavih očiju, čiji je bio nevjerojatno bistar, a njezina želja za druženjem i sklapanjem novih prijateljstava činila ju je potpuno drugačijom od ostalih koji su boravili u tom dijelu ustanove. Upravo zbog toga smo se ona i ja brzo zbližile. Zvala se Jana i još uvijek mi nedostaje svakoga dana otkako je preminula. Najneobičnija stvar kod Jane nije bio njezin naglasak, kojeg sam samo mogla okvirno smjestiti negdje u istočnu Europu, niti njezina nevoljkost da priča o prošlosti, što znači da nikad nisam saznala gdje je točno odrasla. Ne, ono što me najviše fasciniralo bio je čudan mladić, teško unakažen, očito slijep i njem, koju je posjećivao svaki dan. Ruke su mu bile deformirane, kao da su mu se prsti istrošili sve do prvih zglobova. Ali svake večeri, malo nakon večere, dolazio bi i sjedili bi zajedno. Čitala bi mu na glas ili ponekad pjevala svojim krhkim, starim glasom. Ponekad bi samo držali jedno drugo za ruku u tišini. Napokon sam skupila hrabrost da ju pitam tko je on i u jednom neobičnom, iskrenom trenutku pristala mi je ispričati svoju priču. Moja sestra i ja bile smo jedine preživjele u našoj obitelji nakon što je otac preminuo 1964. To su bila vrlo teška vremena za moju staru domovinu, a otac se toliko razbolio da smo na kraju bile prisiljene pustiti ga da umre od gladi, jer nismo imale dovoljno hrane ni za sebe, a kamoli za umirućeg čovjeka. Sestra je već prije počela pomalo gubiti razum, ali u njezinim sam očima, dok smo zakapale oca, vidjela da je tada potpuno nestala, negdje duboko u sebi. Sjećam se vrana. Stajale su u crnim grupama, kao da su dio nekog crnog, titravog pokrova, promatrajući nas krovova oko groblja. Požurile smo se s ukopom, jer su vrane bile gladne, isto kao i mi. Sestra je počela prosjeti po ulicama, ponekad mijenjajući seks za vožnje do obližnjeg grada, nadajući se da će tamo više zaraditi. U to strašno vrijeme zatrudnjala je. Nije znala čije je dijete, ali sigurno je da moj otac bio neka vrsta čudovišta. To su tada bili jedini muškarci koje je poznavala. Dijete se rodilo zdravo, sretno i s takvim zračenjem dobrote da mi se srce slamalo, jer sam znala da će i oči tog dječaka jednog dana gledati kao moje i kao njezine. Već na dan njegova rođenja znala sam da ta njegova iskrena, radosna nevinost ne može potrajati. Sestra nije brinula o sinu kako je trebala, kako Bog i svi sveci zapovjedaju majci da brine. Nije mu mijenjala pelene, ostavljala je to meni i zaboravljala bi ga nahraniti, iako bi njegov plać parao kuću. Na kraju je počela voditi ga sa sobom dok je prosila, koristeći ga kao rekvizit da izazove sažaljenje kod prolaznika. Bila je sretnija kad je izgledao najgore, pa mi je čak par puta rekla da ništa ne zaradi onih dana kad dijete izgleda prezdravo. Nikad neću zaboraviti njezin posljednji čin okrutnosti prema Vasiliju. Ime sam mu dala ja, jer sestri nije bilo stalo. Bilo je jutro. Izašla sam u dvorište da udahnem zrak. Dječak je ležao nepomično na tlu. Izgledao je mrtav. Bio je premazan vlastitom krvlju. Prstići i nožni prsti su mu bili crni i promrzli. Sestra ga nije ni zamotala kad ga je ostavila vani,
usred noći. Vrane, gladne kao i mi, iskljucale su mu njegove predivne oči i jezik dok je još bio živ. Podigla sam ga već u suzama, uvjerena da držim mrtvo dijete. Tek kad se pomaknuo na mojim prsima, shvatila sam da možda još ima nade. Zamotala sam ga koliko sam mogla i nahranila nečim, pa odjurila do jednog liječnika u grad. Skoro sam razvalila vrata od kuće dok sam lupala. Otvorio mi je, još snen, jer je bilo jako rano. Platila sam mu obiteljskim nakitom koji sam uspjela godinama skrivati od sestre. Sat vremena kasnije, liječnik mi je rekao da će Vasilij preživjeti, ali zamolio me da ga pustim da ga promatra ostatak dana. Rekla sam da može, jer me čekao vrlo naporan dan. I stvarno je bio. Do večeri sam razbila sestri glavu u kašu čekićem od ljevanog željeza, kupila kartu za vlak kojim ću napustiti zemlju i napravila plan da Vasiliju dam najbolji mogući život. Vasilij, sada moj sin, ne zna ništa o ovome, naravno. Rekla sam mu samo da je bio posvojen iz situacije u kojoj vjerojatno ne bi preživio. Ona vedra radost koju sam mu vidjela na licu kad se rodio i danas živi u njegovom srcu. Sestra je u svojoj zloći uspjela samo na kratko potisnuti to svjetlo. A sada, gotovo 50 godina kasnije, još uvijek svaki dan posjećuje svoju staru majku. Sjajila je od ponosa dok je završavala priču i nije željela reći više ni riječi. I bila je u pravu. Vasilij ju je doista silno volio. Na njegovom licu nije bilo ni trunke gorčine zbog ozljeda koje je pretrpio. Uvijek je djelovao smireno, gotovo sretno, iako često, zbog sljepoće, nije znao da ga netko promatra. Posjećivao ju je svaki dan do kraja i držao ju je za ruku kad je umrla. Znala sam da razumije govoreni jezik, po načinu na koji je komunicirao s osobljem. Zato sam mu na Janinom pogrebu prišla i rekla da sam bila prijateljica njegove majke. Rekla sam mu da je bila najdivnija, najčudesnija žena koju sam ikada upoznala. Njegov tužni, zahvalni osmijeh postao je još dublji i kimnuo je glavom. Njegov odgovor došao je na znakovnom jeziku. Bila je.